Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Vjera. Sada ćemo progovoriti o temi vjera. Ali ću započeti sa jednom istinitom, pomalo smiješnom, ali zgodom koja ostavlja u srcima duboku poantu. Pa se malo zapitajmo preko te priče, istinite priče, istinitog događaja koju je ispričao kardinal Martini, poznati kardinal, što je on doživio u vrijeme svog svećeničkog života. Opasnost do koje nas može dovesti religija, religija u kojoj nema srca, obredi, običaji, sve što učinimo, a da nije srce uključeno, da to dušom i srcem i životom ne shvaćamo, pretvara se u strah, u najmanju ruku, a onda s vremenom u blokadu slobodnog života, ispoljavanja ljubavi, a onda ti Bog. Duhovnost je ono što nas mijenja. Jer religije bez duhovnosti bolje da i ne postoje. Ovo je zgoda koju ću vam ispričati na početku govora o vjeri, pa ćete vidjeti na što se sve želim nadovezati i o kojim dubinama stvarnosti vam zapravo želim sada progovoriti. Dakle, priču mi je ispričao kardinal Martini, milanski nadbiskup. Radilo se o jednom vrlo siromašnom bračnom paru, dakle, radilo se o vjenčanju mladoženja i mlada, ali su bili jako siromašni, i njegova i njezina obitelj. Tako da nisu nakon vjenčanja u crkvi nigdje mogli otići, jer nisu imali novaca. Dogovorili su se sa župnikom da će nakon vjenčanja u crkvi za svoje svatove prirediti jednu malu zabavu, ali priredit će je ispred crkve, na trgu ispred crkve. Nakon vjenčanja počela je padati jaka kiša i jednostavno ljudi nisu mogli doći na trg ispred crkve. A znate da se na svadbama bar malo ljudi žele proveseliti. I zamolili su ponovno župnika, ako je ikako moguće, pošto ne mogu na dvorištu ispred crkve, jer kiša pada, da li mogu barem u crkvi malo učiniti agape, se to kaže, zajedničko druženje, proveseliti se malo, nakon vjenčanja, nakon sakramenta. Župnik je pristao na jedni prijade, pod uvjetima da bude sve u miru, ne da Bože da stvaraju buku, jer ovo je kuća Božja. Da, velečasni, poslušat ćemo vas. Nije baš bio župnik oduševljen idejom da oni ostanu u crkvi, ali pošto stvarno nisu imali kamo, znaju da su siromašni, kiša vani pada, ajde ostanite u crkvi, ali molim vas dostojanstveno, ovo je kuća Božja. Oni kažu, ne brinite se velečasni, poješćemo malo kolača, malo ćemo zapjevati, malo ćemo popiti vina, a onda ćemo polako tići kući. I tako je župnik pristao. Ali pošto su to bili pravi Italijani, žestoke krvi, koji vole život, oni su popili malo vina i malo zapjevali, pa su opet popili malo vina, pa još malo pjevali. I tako je uskoro nastala u crkvi prava veselica. Svi su se veselili, pjevali, plesali. Čak i kapelan koji je bio tamo, družio se s ljudima i veselio. Svi su bili sretni, osim župnika koji je napeto hodao desno lijevo po sakristiji. Usplahiren, ljutit zbog buke koja se stvara u crkvi. Dolazi kapelan do njega i kaže mu, ma velečasni, nemojte biti tako napeti, ljutiti. Pa vidite da nisu imali kamo ići. Jel? Naravno da ne znam da nisu imali kamo ići, ali zašto moraju stvarati takvu buku u Božoj kući? A kapelan da smiri župnika, kaže, ali župniče dragi, ali pa znate da je Isus jednog dana, spominje se u Svetom pismu, bio
na svadbi u Kani Galilejskoj. Znam ja da je Isus bio na svadbu u Kani Galilejskoj, ali tamo nije bio presveti oltarski sakramenat. Dragi moji vjernici, kako se mi lako možemo uplesti u zabludu, da nam se dogodi da nam presveti sakramenat postane važniji od samoga živoga Isusa, da nam pobožnost postaje važnija od ljubavi, da nam obredi i zakoni u crkvi postanu važniji od čovjeka, da nam ukazanja postaju važnije od Marije. Ljudi moji, ne dajte se zaplesti u to, jer ono što je u srcu, u srčiki, u srcu, to je ona stvarnost istine koja se događa sada i tu, a sve ostalo nam je dano da nam služi na tom putu ljubavi. O takvom pristupu vjere prema životu, sakramentima, Bogu i čovjeku želim sada progovoriti. Vjera. Da dođe neko do tebe i pitate, reci mi, što je to vjera? Što bi mu rekao? Što za tebe vjera znači? Što je vjera? Ja sam duboko kao svećenik i čovjek uvjeren da ne postoji ljudsko biće na ovoj kugli zemaljskoj od kad je čovjeka svijeta i vijeka, a da u ništa ne vjeruje. Ne postoji čovjek koji za sebe može reći da u ništa ne vjeruje. Ne postoji. Raspad bivše Jugoslavije, jel tako? Posljedice znamo koliko žrtava i kakvih zlodjela. Ali dok smo živjeli pod komunizmom kao Jugoslavija, svi zajedno, komunizam je tvrdio da su ateisti, da oni ne vjeruju u Boga, jer ateizam, oni, šta će nama Bog? Ljudi moji, ne varajte se. Ateizam nije bezboštvo. Ateizam je nijekanje Boga određene religije. Što su oni učinili? Učinili su sami sebi svoju religiju. Mi bismo svoju malu dječicu pripremali za prvu pričest, a oni svoju djecu za pionire. Mi bismo svoje mlade spremali za sakramenat krizme, a oni za omladince. Mi bismo hodočastili u Mariju Bistricu, Međugorje, ne znam gdje, u svetište Svetog Ive, a oni putevima revolucije. Mi bismo na zidovima imali križ, jer znamo kome smo povjerovali, a oni sliku. Znate ko? Mi bismo čitali Sveto pismo, Evanđelje, oni svoj manifest. Oni su stvorili svoju religiju. Oni su bili duboko religiozni. Čitav religiozni sistem su preuzeli. Izbacili Boga iz države, ali zaboravili da je čovjek samo čovjek. Svatko u nešto mora vjerovati. Ti na večer legneš u krevet, ali ti znaš da ćeš dočekat novo jutro. Ti vjeruješ da ćeš biti živ drugi dan, jer ako ne vjeruješ, ne bi mogao zaspati. Ti zaspiš zato jer vjeruješ. Krećeš na put iz Nove Bile za Mostar, recimo. Ti to činiš s vjerom. Ti vjeruješ u sposobnost na svoju vožnju. Ti vjeruješ u tehničku ispravnost svog automobila. Ti vjeruješ da će biti dobro stanje na cestama, inače ne bi krenuo na put. Ma što god da radite, vi to činite s vjerom. Oni ljudi koji izgube to, što ja u ovom predavnju nazivam vjera, to ko da vam netko podvuče tlo pod nogama. Sve se uruši. Vjera je fenomen. U tolikom smislu veliki fenomen, da ne postoji zaista života bez vjera. Sad ću vam staviti jednu sliku, otprilike. Sliku koja vam može dočarati o čemu govorim. Sliku vjere. Zamislite da sam pred vašim očima otvorio jednu veliku lepezu. Onu lepezu za hlađenje, recimo kinesku lepezu, ne znam, veliku lepezu. Ta lepeza ima svoj lijevi i svoj desni kraj. Ali ima i puno onih pregrada u sredini. Sve to zajedno, lepeza kao takva, simbol je vjere. Tko su skroz na ovom lijevom kraju? Kao mladi džakon i kapelan radio sam u župi u Malom Lošinju, u svojoj krčkoj biskupiji i upoznao mlade sotoniste. Upoznao dakle ljude koji su u sotonskoj sekti,
koji mole, poste, imaju svoje obrede, rituale, ne Bogu, nego vrata. Da li možemo reći da su oni nevjernici? Ne možemo. Mene ne zanima u ovom govoru sada objekt njihove vjere, koji u ovom slučaju Sotona, nego vjera kao fenomen. Oni su vjernici. Oni su vjernici. Samo u što oni vjeruju, to je njihova stvar. Ova grupacija u samoga vraga. Koji su na toj lepezi iznad njih? Pred par godina, September 11, spominju Amerikanci, lete, jel, sama Bin Laden sa svojim teroristima i uništava tisuće ljudi u onim tornjevima u New Yorku, u World Trade Centru, svjetski trgovački centar, u Pentagon lete avionima, ubijaju ljude, teroristički napad, i po raznim dijelovima, u Londonu, pa dole, u Španjolskoj. Zašto? Oni to čine jer vjeruju. Znate koliko vjeru mora imati jedan fanatik da stavi bombu oko struka i da se raznese na nekom trgu, ubije sebe i sve oko sebe? On to čini s vjerom, ljudi moji. To mora da je velika vjera. Ali Krist moj na sve to kaže, o plodovima ćete njihovim prepoznati. A plodovi takve vjere je 500.000 mrtvih po Americi ili po svijetu. Pogledajte dole što se događa u Bliskom istoku. Terorizam, fanatizam. Koji su na ljestvici te piramide? Sve su to vjernici. Samo pitanje ušto, iz kojih motiva i koji su plodovi njihove vjere. Na ljestvici dalje. A tu su ljudi koji bi i vlastitu majku prodali samo da dođu do svog cilja. Koji će se uvući u sve strukture, svugdje ih imate, kojima nije stalo do općeg dobra, kojima nije stalo do čovjeka, nego do sebe samoga. Ljudi koji misle samo na sebe, ljudi koji su sami sebi kriteriji. Samo da ja dobijem, samo da je meni dobro, a za drugoga briga ne. U koga on vjeruje? I kakvi su plodovi takve vjere? Ljudi, možemo analizirati sve. I tako doći negdje skoro pred kraj na ovu desnu stranu lepeze tog simbola vjere. Tu negdje pred kraj nalazimo se svi mi. Svi mi koji se nazivamo vjernicima. Idemo na nedeljne mise, poštujemo velike blagdane, Božić, Uskrs, vrijeme korizme, vrijeme došašća, idemo na hodočašća, možda smo aktivni u župama, pjevamo u zboru, radimo u Karitasu, pomažemo sirotinji. Ali pitam se, iz kojih motiva i razloga to radimo? Ne zaboravite, ljudi, Isus nam kaže na jednom mjestu. Bio sam gladan, dali ste mi jesti. Bio sam žedan, dali ste mi piti. Bio sam u bolnici, pohodili ste mi. U tamnici, zatvoren, došli ste k meni. Što mu oni odgovaraju? Kada, Gospodine? Kada smo te to vidjeli, glada nahranili, žedna napojili? Kada nisu toga bili svjesni? Bojim se da će nama Bog reći, bio sam gladan, dali ste mi jesti, da. Bio sam u potrebi, pomogli ste mi. Bio sam, ne znam, bolestan, došli ste do mene, a mi ćemo mu reći, da, Gospodine, znamo. A on će nama reći, odlazite od mene prokleti, jer niste smjeli znati. Neka ti ne zna ljevica što čini desni. Iz kojeg razloga činiš dobro, pod navodnike? Neka se to zna. Ili da dobiš svoju plaću, da te ljudi, bravo, primio si svoju plaću. Jer ljubav istinska i djelo iz ljubavi učinjenu ne traži za uzvrat ništa. Ništa. Što se događa? Poklone komadić kamena crkvi, oltar ili ne znam što, a onda nek se ugravira pločica njegovo ime da se zna da je on to poklonio. Vitraj ili ne znam, neka crkva se gradi i sad jedna obitelj donira vitraj ili neki mještani, ali ime dole svjetlije će pola vitraja zauzme, nek se zna da je on to dao toj crkvi. Vjerujte mi, primio je svoju plaću. Kad ti nekome daš novac ili ne znam što, pomogneš, kako ti pamtiš koliko si mu dao? Kako ti to pamtiš? Da se to učinio iz ljubavi, zaboravio bi iste sekunde. Ljudi danas u katoličkoj crkvi umjesto vijenca
kupe ono za Caritas, onaj kartončić, pa uplate umjesto vijenca za Caritas, za potrebe. A onda ti jadnog li župnika uzme pa čita, obitelj ta i ta dala 1000 kuna, obitelj gospodin ta i ta dao toliko maraka, ovaj dao toliko. Ja vam kažem, primili su svoju plaću. Što Bog moj, naš, vaš, nama govori? A ti kad postiš, umi svoje lice, drugim riječima, našmikaj se da nitko ne vidi da postiš. Nasmi se da ne vide da postiš. Ne smrknut biti, ja postim, ja se žrtvujem. Ma šta je žrtva ako ljubiš? Ako ja nekoga volim, ako ja Boga volim, meni za Boga nije teško ništa ona to činiti. Ne govorim tada o žrtvi, nego o ljubavi i plodovima te ljubavi. Ti kad moliš, kaže Bog moj, uđi u odaj svoje sobe, povuci se na osamu, jer Otac koji je u skrovitosti, odgovorit će ti u skrovitosti, u istini srca tvoga. I na sve to dodaje, nikoga ne nazivajte učiteljima, doli Oca na nebu. Mi smo sve te stvari izokrenuli. Mi smo sve to tako izokrenuli. I onda se s pravom pitam, gdje je naša vjera? Iz kojih motiva mi činimo to što činimo? Idete na nedeljne mise. Iz kojih razloga? Zamisli ženo da muž tebi kaže, draga ljubljena ženo moja, ja tebe volim zato jer te i drugi vole. Ili, ja tebe volim zato jer su me tako odgojili. Ili, ženo moja, ja tebe volim zato jer je to zakon katoličke crkve. Ili, ženo moja, ja tebe volim jer je to običaj, tradicija. Zar mu ti, ženo, ne bi rekla, muž moj, pa ti si lud? A mi se usuđujemo tako Boga voljeti. Odlazimo na nedeljne mise, ne znam kamo idemo, iz običaja, iz tradicije, jer je to crkveni zakon, jer je to ne znam što, a ne iz istinske potrebe srca. Otvorite si kišovrane, ljudi, malo nas kiša sad omila. Pogledaj što naš dragi Isus Krist govori o vjeri. Na koji način je on sve to postavio i što on zapravo poručuje svima nama. Jeste li primijetili da u Svetom pismu, u evanđeljima, kad god bi neki bolesnik došao do Isusa, tražio pomoć od njega, pitao, bilo što, da ga Isus ozdravi, da mu pomogne, da je Isus uvijek tražio izričaj vjere toga čovjeka. Indirektno ga je pitao, vjeruješ li da ti to mogu učiniti? Ako vjeruješ, sve ti je moguće. Ako ne vjeruješ, ja koji sam Bog, ne mogu ti ništa jer ti meni ne vjeruješ. Na ovaj ili onaj način, Bog je uvijek tražio izričaj vjere nemoćnog, bolesnog čovjeka koji je tražio od Isusa da mu nešto učini. Čitamo u Svetom pismu, kad je došao u svoj rodni grad Nazaret, nije mogao učiniti nikakvo čudo zbog pomankanja vjere njegovih sumještana. Tad stoji zapisano da je ozdravio i izliječio nekog nemoćnika i čudio se njegovoj nevjeri. Dakle, Bog se strogo držao toga zakona. Ako vjeruješ, sve ti je moguće. Ako ne vjeruješ, ja koji sam Bog, kaže Isus moj, ne mogu ti ništa jer ti meni ne vjeruješ. Ali naš Bog je toliko silovit, toliko originalan, kreativan i velik, da se je dovinuo, ajmo tako reći, dosjetio da olakša nama. Pa je čak ovako postavio stvari. Ne moraš čak ni ti vjerovati, ali netko drugi mora za tebe vjerovati. Sjetite se prekrasnih primjera stotnika i one majke koja je molila za svoju kćerkicu. Stotnik dolazi do Isusa, evo vam iz Mateja 8. glava. Imate to i u Luci 7. glava, od 1. do 10. retka. Slušajte ovaj tekst. Kada uđe u Kafarnaum, pristupi mu stotnik ili satnik, kako god hoćete, pa ga zamoli Isusa. Gospodine, sluga mi leži kod kuće uzet u strašnim mukama. Kaže mu Isus, ja ću sada doći tebi i izliječiti ga. A odgovori satnik, gospodine,
Nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, izliječen će biti sluga moj. Dan danas se pod svetom misom, prije nego li se pričestite, kad ja kažem, evo jaganjca Bože, i svi se mi spominjemo ovih riječi, kažemo, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, mi kažemo, bit će ozdravljena duša moja i ozdravit će duša moja. Dan danas, kad bismo to izrekli s tolikom vjerom koliko je i ovaj stotnik imao, jedna bi nam misa bila dovoljna za svu vječnost. I on nadodaje, pa i ja, jer stotnik bi u prijevodu bilo veleposjednik, vlastelin, imao je ljude koji su radili za njega, sluge. I sad on nadodaje, pa i ja, premda sam čovjek pod vlašću, imam pod sobom vojnike, pa reknem jednome, idi i odi, drugome dođi, dođe, a sluzi svome, učini to i učini. Tako i ti, Isuse, toliko ti vjerujem. Čuvši to, zadivi se Isus i reče onima koji su išli za njim. Zaista kažem vam, ni u koga u Izraelu ne nađoh tolike vjere. A mnogi će s istoka i zapada doći i sjesti za stol s Abrahamom, Izakom i Jakovom u kraljestvu nebesku. Nebeskom, a sinovi će kraljestva biti izbačeni van u tamu, ondje će biti plač i škrgut zubi. I reče Isus satniku, idi, neka ti bude kako si vjerovao, i ozdravi sluga u taj čas. Tko je ovdje vjerovao? Sluga. Sluga nije imao pojma da je stotnik ili satnik došao do Isusa tražiti pomoć. Satnik je vjerovao. Ne mora nužno korisnik imati vjeru, ali molitelj mora imati vjeru. Vjeru je moralo biti, to je Isus učinio zakonom. Sjetite se onog prekrasnog primjera majke koja moli za svoje dijete i dolazi pred Isusa. Nije bila židovka, nije bila Isusova roda. Bila je, mislim, Serofeničanka rodom ili neke druge nacionalnosti. Dolazi do Isusa i moli ga, prekinje, Isuse moj, dijetešce mi doma umire, čerkica mi umire. Molim te, Isuse, pomozi joj. A zamisli mog Isusa što odgovara na sve to. A moj Bog izaziva. Isus je naziva psetom. Isus joj kaže, ne priliči dati hranu psićima. Jer ja sam poslan samo sinovima doma Izraelova. O Bože moj, zašto tako postupaš? To doslovce ispada kao da bi meni došla žena iz neke druge nacionalnosti. Ne znam, iz Srbije, iz Slovenije, iz Makedonije, iz Amerike, ne znam. I da me preklinje i kaže, tamo negdje u Americi, u New Yorku, u Chicago, ili u Sloveniji, u Ljubljani, ili u Beogradu, u Srbiji, ili ne znam gdje, umire mi dijete, velečasni Zlatko, pomozite. A ja joj kažem, ne priliči dati hranu psima, jer ja sam poslan samo sinovima doma Hrvata. To bi doslovce značilo tako. Tako je Isus odgovorio, ali ja nisam Isus. Ja sam čovjek koji ne bih se usudio tako odgovoriti. No pitao sam se godinama u molitvi zbog čega Bog tako odgovara. Ma da izazove vjeru u te matere, jer kad majka moli za svoje dijete ili roditelj, onda Bog zna, onda su to molitve koje Bog ne može ne uslišati. Da izazove vjeru u nje, što ona na to odgovara? Preko tog odgovora vidite kolika je silina i vjera majke. Ona kaže, ali i psići jedu mrvice sa stola gospodareva. I psići, jer ako gospodareve trpe za puna hrane, neće ni pse to ostati gladan, bar će dobit kost. A što njoj Isus na to kaže? Velika je vjera, ženo tvoja, velika! Idi doma, ozdravila je tvoja kći. I ozdravi kći u taj čas. Nije kćerka imala vjere, kći je umirala u teškim bolovima, ali je majka vjerovala. Ne mora nužno, ponavljam, korisnik, bolesnik, potrebiti imati vjere, ali mi ćemo vjerovati za njih danas. Mi ćemo vjerovati i bit će nam po snazi naše vjere.
Ljudi moji, meni vas je žao, kiša pada. Hoćete li da ja, kao da kiša ne pada, nastavljamo dalje? Ona, idemo do kraja. Što to znači čudo? Kad se dogodi čudo u našem životu, što to znači? Imate raznih ljudi, vjernika, čak i teologa, koji kažu da nam čudesa danas nisu potrebna. Pa čak i Isusova čuda iz Svetog pisma tako prizemljuju, tako ih psihologiziraju, analiziraju, da ispada kao da se ismijavaju sa samim Bogom. Što znači istinsko čudo u vjerničkom smislu riječi? Čudo u vjerskom smislu ne znači događaj koji ne bi slijedio prirodne zakone. To može biti neki fenomen, neki fizički fenomen, prirodni fenomen koji ne mora imati nikakvog značenja po moju vjeru. Da se dogodi čudo u mome životu, dovoljno je imati duboko iskustvo u srcu da se to što se dogodilo, da je tu Bog zahvatio u moj život, da je to što se dogodilo djelo Božje. Ako je to to, onda to može biti bilo što. Jer ja doslovce u srcu osjećam da je tu Bog zahvatio u moju korist. Tada je Bog Emanuel sa mnom. Bog sa mnom, sa svojim narodom. Ako se ne događaju čudesa u našim životima, onda kao da ni Boga nema u našim životima. Čudo nije nešto nešto. Da sad ja podignem ovaj oltar uzra, to bi vas više smutilo na putu vjere nego li vam pomoglo. Istinsko čudo je kad zaista u svom srcu osjetim da to što mi je Bog dopustio u moj život, da je tu izravno Bog zahvatio u moju korist. Da je moj Bog bliži, da ga ja u srcu osjećam. To je čudo u vjerničkom smislu riječi, a ne nekakvi fenomeni. Levitacija. U Americi su mi na studiju parapsihologije prikazivali gdje i guruji, i magi, i šamani u Indiji levitiraju. Ne samo katolici i mistici. I vrag može levitirati, ali ne po snazi Duha Svetoga. Bog ne gleda na takve znakove. Bog gleda na ljudska srca i istinsko unutarnje obraćenje. To je čudo u pravom vjerničkom smislu riječi. Pitam se zašto se u ovo današnje vrijeme u kome mi živimo ne događaju tako velika znamenja, čudesni zahvati. Zašto? Postoje samo dva razloga za to. Prvi je razlog, zato što mi nemamo dovoljno vjere. Pa ne možemo ni vjerovati da će se neko čudo ili Božji zahvat u našem životu dogoditi. To je prvi razlog. A drugi je razlog, zato što je svima nama dobro što smo Božji. Dobro, pitam se tko je od nas potrpio pravo zato što ispovjeda Isusa Krista. Uistinu se to pitam. Došla mi je jedna grupa iz Vukovara. Ljudi koji su se sakrili u podrume i u kripte, kada su zločinci prolazili, uništavali sve živo, ni životinja nije ostala na životu. Sve su Hrvatsku ubijali. A oni su se skrivali dole u rupe i pričaju mi, gdje god bi prošli, gdje god je bila pukotina pod zemljom, bacali bi okidač od bombe bi izvukli, pustili bombu u tu rupu. I pola je rupa tamo gdje su oni bili, njih 30-ak, invalida, staraca, djeca. Kaže, bomba je pala s jednog kraja, jer mi ne znamo kako. Našla se u jednoj kamenoj posudi skroz na drugom kraju prostorije i tamo eksplodirala. Nikome od nas nije bilo ništa. Svi smo ostali živi. A ja ih pitam, dobro ljudi, a što ste radili toliko vremena? Skoro 3 mjeseca dole skrivečki pod rupama. Što ste radili? A oni kažu, Boga molili. Boga molili. Pa što se onda čudite da vas je Bog ispasio i da se čuda događala? Dok je ova nova bila okružena sa svih strana. Padale su granate, pucali na bolesnike, bolnice u Novoj Bili. Gađali sa svih strana. Nisu je pogodili. Vi ste svjedoci. Ni jedna kuća, osim malo šrapnelom, nije ovdje bila uništena. Ali što ste radili tada u okruženju? Boga ste molili.
Tada vam je vjera bila više jača nego danas. Kad Hrvat Hrvata automobile krade, kad se nedelja ne poštuje, kad se brakovi raspadaju, kad i na Bavljak radite. Ljudi drugih vjera više poštuju svoje nego vi katolici svoje. Ali 15 godina nije prošlo od kad ste bili u okruženju i spašavali svoje glave. Ali tad ste bili povezani, ste Boga molili. Što nam se događa? Prestali smo Boga moliti. Prestali smo istinski vjerovat, to nam se događa. Kad bismo takvu vjeru vratili u srca, kad bismo tako vapili Bogu i sad kad je mirno razdoblje, iako je pitanje koliko mirno, jer je mir u srcima pojedinca, a ne na van. Mir je u tebi, ako ga imaš, imaš ga, ako nemaš, nemaš. Pitanje je da li je tada bilo bolje ili je sada gore. Pitanje je, ljudi moji, bez vjere u Boga, bez istinske molitve, bez žarkog vapaja Bogu za ono što želiš, kad moliš da vjeruješ da će ti Bog dati, da te je čuo tvoju molitvu i vapaj, neće biti ništa. Jer bez vjere ni Bog ne može. Ona ti je to zlouporaba Boga. Ona se to zove magija. Velečasno, gurat kovertu u džep. Koliko košta da ozdravite moje dijete? Ja da ga ozdravim. Ja sam čovjek, svećenik. Ja mogu dati sakramente. Bog je taj koji ozdravlja. Ali roditelji, vjerujte. Molite i vjerujte. Jer ne možemo kupiti zdravlje. Možemo ga izmoliti snagom svoje vjere. I ne samo zdravlje, sve, pa i suživot na ovim prostorima. Pa pogledajte starozavjetnog čovjeka, stari zavjet, čitajte. Starozavjetni čovjek je bio toliko svjestan sve Božje prisutnosti, da što god se dogodilo, Bog je taj koji je to učinio. Ako je pala kiša kao sada, Bog je dao da padne kiša. Ako je bila suša, pa su umirali orgladi, Bog je taj koji je dopustio sušu. Ako su pobjedili u ratu, Bog je taj koji je dao da pobjede u ratu. Ako su izgubili u ratu, Bog je taj koji oslabio srca vojnika pa su izgubili. Oni su bili svjesni prvotnog uzroka, to je Bog. U svemu su vidjeli Boga i Božji prst i znak. A mi danas, mi smo danas toliko svjesni drugotnih uzroka da smo potpuno zanemarili prvotni, a to je Bog. Bolite glava, uzmi tabletu. Mi danas imamo bolnice, tehnologiju, informatiku, znanost, medicinu. Mi smo napredni. Mi smo se toliko slonili na sebe sami da smo izgubili Boga iz svog života. To nam se događa. Ne pada nam na pamet ako smo u nekoj krizi bolesti pasti na koljena i vapiti Bogu snagom vjere. Ne. Nego prvo trčimo doktorima, a novi onak nakon doktora raznim gatarama, vraćarama, hođama, ne znam kome, pa onda dođu svećeniku, pomolite se kad već bude gotovo, jel? Umire čovjek. Sve su učinili, a onda tek zovu svećenika. I dođe mi nađem ga već je mrtav. Za života mu dajte sakramente, za života. Tako bi postupio čovjek koji vjeruje u Boga. To istinski srcem zna da će Bog pomoći čovjeku u potrebi. Dobro, ja se sada pitam ovako. Ja za nešto silno žarko molim. Kada počet zahvaljivati Bog? Kada počet zahvaljivati? Kada? Molim, na primjer, da ozdravi od moje susjede djevojčica bolesna od leukemije. Kada hoće treći hvala Isus? Kada ona stvarno ozdravi? Kad? Evo vam jedan primjer. Primjer. Zamislite da sada ovdje među nas dođe čovjek koji svakome od vas u ruke dade 1,000,000 maraka. Da li biste trčali na banku? Ček, ček. Od 1,000,000 maraka vam dade u ruke. Da li biste trčali na banku da unovčite taj ček, složite ga u kofer, pa brzo trčali nazad čovjeku i rekli hvala, ili biste mu automatski rekli hvala? Joj, niste trebali, ali hvala, jel? Ali to je ček, to nije novac, to je simbol novca. A čekovi mogu biti lažni. A taj koji ti je to dao je čovjek, a čovjek zna biti vrlo pokvarljiv. I prevarant.
Pa ako toliko možeš vjerovat jednom čovjeku, jednom simbolu novca, koliko li bi više trebao vjerovat Bogu kad ga za nešto moliš da usliši tvoju molitvu? Pitam te onda kada hoće zahvaljivati. Ma ljudi moji, iste sekunde kad u srcu osjetite da je Bog čuo tvoju molitvu, da je Bog čuo tvoj vapaj srca, iste sekunde zahvaljuju. Silna je moć našeg mišljenja. Ima u narodu, kada malo dijete se odgaja, pa ga u obitelji proklinju, pa mu otac ili mati kaže, a nikad niš od tebe, pa ga nikad ne pohvale, pa mu ne daju ljubavi, pa mu govori, a od tebe nikad niš. Čovjek odraste i zaista postane niš korist, niš od njega. Ali koga je takvim učinio? Naše riječi, naše misli imaju veliku moć. Odgovarat ćemo pred Bogom za svaku izgovorenu riječ. Kada mi donesu bolesno dijete, fotografijicu djeteta recimo, razni bolesnici, i kad molim za to dijete, kad ga blagoslovim sliku ili ga donesem na oltar, ma molim, ma ne vidim ja samo njega zdravog, ma ja molim za djecu djece toga djeteta. Ma Bože moj, dovedi to dijete sve do punine svetosti koju si ti za njega predvidio. A što će biti, Bože, ne naša, nego tvoja volja. Molite si lovito, molite žarko, molite s vjerom, jer Bog čuje. I bit će vam, ako to osjetiš, počni zahvaljivati. Počni slaviti Boga. Klicati za ono što ti je Bog dao, a da će materializirati u vremenu kada Bog točno vidi da je to potrebito za tebe. Na slavu svoju i na obraćenje tvoje. Zaključit ću ovo predavanje sa Pavlovim riječima koje glase ovako. Pavel piše Filipljanima upravo ovo o čemu ja vama govorim. Kada zahvaljivati, kako zahvaljivati? I kaže Pavel u poslanici Filipljanima 4:5-7 retka ovako kaže. Gospodin je blizu. Ne brinite se ljudi tjeskobno ni za što, već u svemu iznesite svoje potrebe Bogu, prošljom i molitvom, ali sve u zahvalnosti, sve u duhu zahvale Bogu. I mir će Boži koji nadilazi svaki razum, čuvati srca vaša i misli vaše u Kristu Isusu. Evo vam usput formula kako živjeti u miru Božjem. Sada ćemo lijepo zapjevati jednu pjesmu, učiniti kratku pauzu. Molim žarko Isusa da nam olakša, ako je njegova sveta volja, da pod kišobranima me slušate. Mi idemo dalje kao da nas obasjalo sunce. Može? U redu. Pjesma, pauza od 15 minuta, a onda je jako važno, priprema za sve one molitve, ozdravljenja i svega što ćemo učiniti danas popodne, da se proslavi Bog u vašim srcima. Thank you.
Dragi moji, sada ćemo se lijepo pripremiti i tehnički, ali i molitvom nekako, razumijevanjem srca za ono što slijedi popodne. Popodne najprije želim progovoriti o bolesti, ali i o zdravlju. Što je to stvarno bolest, a što je to zdravlje? Nije to samo zdravlje tijela i psihe. To je ogromna lepeza čitavih odnosa, obiteljskih, socijalnih okvira i svega. A bolest je zapravo pomanjkanje dobra. U bilo kojem pogledu našega života i onog što proživljavam. Biti zdrav, znači istinski, iznutra i u svakom pogledu. Biti zdrav, bitiš s Bogom. Progovorit ćemo o patnji, o smislu križa. Progovorit ćemo o načinu na koji Bog liječi. Zašto dopušta bolesti patnje? Koji su razlozi Božjeg dopuštenja? Progovorit ćemo o utjecaju zla. Progovorit ćemo i dotaknuti sve moguće teme. Pripremi se dobro. To je jedna od stvarnosti koju ćemo učiniti popodne, a nakon toga donosim živog Isusa i počinjemo s molitvama za ozdravljenje, za cjeljivanje rana, za milost oproštenja, za molitvu mira u srcu, za molitvu oslobođenja, predanje života, procesija, adoracija, molitva zahvale i na kraju sveta misa za sve bolesne i potrebite. A sad vam želim progovoriti o stvarnosti. Ovo su tri papira koje imam pred sobom, koje su nastale u zadnjih 9 godina mog svećeničkog susretanja s ljudima i radom s ljudima. Ja sam čak i egzorcizme molio uz dopuštenje svog oca biskupa preko 100 slučajeva. Susreo sam se sa stvarima o kojima se obično baš ne voli govoriti, a ja ću vam večeras, danas zapravo, a pogotovo večeras, biti posebno otvoren, jasan, direktan i neću govoriti ništa u rukavicama, ništa dvosmisleno. Dotaknut ćemo sada stvarnosti i na taj način da o njima razmišljate za sebe, da se bolje pripremite za ono što slijedi popodne. Dakle, dotaknut ćemo se stvarnošću, stvarnosti koje ne znači da se te sve stvari baš tebe tiču, ali se tiču nekih kojima će biti potrebno večeras biti zaista srcem na koljenima i moliti pred Bogom da se prestanu događati takva zastranjenja i otpadi od vjere, takva krivovjerja ili idolopoklonstva. Progovorit ćemo o svemu sada, onom konkretnom i bitnom, da se spremite za ono što slijedi popodne. Dakle, sve ove navedene natuknice koje ću vam sada izreći, i time vas pripremam, odnose se na ono što su vama, drugim ljudi, ili ste vi drugim ljudima, u bilo kojoj dobi svoga života, učinili ozbiljno, svjesno ili nesvjesno, ili navedeno, ili iz neznanja, ili zbog zablude, ili zbog straha, ili iz zabave, ili iz znatiželje, hotimice ili nehotimice, čemu ste bili svjesno ili nesvjesno prisutni, ili ste trpjeli od osoba koji su se ovakvim stvarnostima koje ću ja napraviti izložili, pa su indirektno i vas dotakli. Slušajte ljudi, ovo su područja koja ćemo sada proći. Prvo, način na koji ljudi danas zbog neznanja, zbog pomanjkanja vjere, traže ozdravljenje od svojih bolesti. Druga kategorija su uroci čaranja, bajanja, gatanja. Treća kategorija su praznovjerja i neki od narodnih običaja koje se krše sa Božjim zakonima. Sljedeća kategorija je spiritizam, vidovnjaštvo, proricanje i magija.
zatim kategorija idolopoklonstva, pogrešnih vjerovanja i praksa. Nakon toga je kategorija New Age-a, masonskih i svih ostalih liberalnih struja koje žele uništiti stvarno stanje Boga u vašim srcima i životima, vaš odnos prema obitelji, spolnosti, rađalaštvu, djeci, budućnosti, svemu. Dakle, mijenja se slika vašeg pogleda na svijet u vašim glavama, kad vam uđu potiho i nisi svjestan da zapravo činiš i misliš krivo. Zatim, sve što je vezano uz vašu spolnost, sve nastranosti, bolesti, nutarnje prikrivene patnje na tom području, skrivene rane srca, strahove, stvarnosti koje misliš da nitko ne zna ni Bog zna, stvari koje jesu tu, s kojima moraš doći u kontakt. Zatim slijede osobni vaš unutarnji život, od zlostavljanja, silovanja, maltretiranja, poniženja, zatim obiteljske prilike, obiteljska prokletstva i sve vezano uz to. Vidite koliko toga ima. Da je samo 3 ili 4 dana ne bi bilo dovoljno da se samo ovih stvari dotaknemo i da ozbiljno proanaliziramo i ćemo u dubinu stvarnosti ovoga, jer ovo postoje. Ove natuknice, kažem, nisam izmislio sam. Ljudi koji su mi dolazili s takvim problemima, ja sam samo bilježio. I tako je nastalo, evo, ovo što ću pred vas pokušati sada izreći, objasniti. Slušajte me srcem, ovo su bitne stvari za vaš život. Znanost danas je dokazala da mi nasljeđujemo od svojih predaka, od oca, od majke, od bake, od djeda, od prabake, pradjeda, ne znam, nasljeđujemo genetski kod, nasljeđujemo određene osobine, pa se zna reći u narodu, vidi ga isti otac ili isti dida, ili ako ga žele povrijediti, jer je djed je bio problematičan, isti si koji dida. Koji dida. Dakle, osjeća se danas, mi to kao u narodu se to osjeća, a znanost je dokazala da nasljeđujemo od svojih roditelja na tjelesnoj razini, čak na emotivnoj, psihološkoj razini osobine onoga što su nam dali naši roditelji, njihovi roditelji, roditelji njihovih roditelja. Svi smo jedno. Mi smo djeca svojih roditelja. Ako je tako na tjelesnoj razini, a tjelesna razina je najniža razina, koliko li je više na duhovnoj razini? Ovo što moje oko vidi, ruka opipava, uho čuje, okus osjeća, njuh miriše, to nije ni 10% stvarnosti koje nas okružuje. Evo ovdje oko nas prolaze razni radiovalovi, magnetska polja, energetske silnice. Moje oko ih ne vidi, ali to ne znači da ne postoje. Moje ruke ih ne pipaju, ali imam radioaparat koji može primiti radioval. O, i slušam stanicu Radio Mostar ili Radio Sarajevo. Ne vidim ga, ne pipam ga, ne okušam ga, ali ga čujem jer imam aparat koji potvrđuje da on postoji. Dakle, ljudi moji, ako bismo se oslonili samo na ono što možemo vidjeti, pipati, osjetiti, njušiti, okusiti, to nije ništa od onog što još se postoji. A gdje je duhovni svijet koji nas okružuje? Gdje je duhovna stvarnost? Svjedoči mi jedan čovjek koji je bježao iz Sarajeva tada kada je započeo rat na ovim krajevima u Bosni i Hercegovini. Bježali su iz Sarajeva u Mostar. Došli su u Mostar. Bilo je negdje oko podneva. Nije bilo oblačno. Nije bilo magla. Nije bilo ništa od toga. A bila je tama. On kaže, mogla se rezati nožem. Osjećala se ta tama. Osjećala se u očima ljudi. Stvarno, cijeli grad kao da je ovila neka tama. I počeli su pokolj i svako zlo. Ljudi, ovo su borbe između dobra i zla, koje ne mogu ja možda okom vidjeti, ali je negdje intuitivno u srcu mogu osjetiti. I dobro i zlo. Nije sve jedno.
Da li je tvoja majka, prije nego je te rodila, nekog prije tebe abortirala? Nije sve jedno da li ti se baka bavila magijom ili nije. Nije sve jedno da li u obitelji bilo proklinjanja, zlog oka, mržnje, ubojstava, suicida, samo osvete. Nije sve jedno, ljudi moji. Mi to nosimo. Jeste li primijetili ovo? Evo da vam dokažem koliko je to istina što vam govorim. Jeste li primijetili da ste nekad u blizini nekih ljudi o kojima ništa ne znate? Ništa. Ali osjećate se fino, toplo u srcu, lijepo vam je. A ništa ne znate o njima. Osjećate se ugodno u blizini tih ljudi. Jeste li to kad osjetili? Jeste, sigurno. A jeste li osjetili isto tako da ste u blizini nekih ljudi, ništa o njima ne znate, a nije vam ugodno? Neka jeza, neki nešto. Jedva čekate da odete čar. Jeste li to osjetili? Što je to? Mi zračimo, ljudi moji. Ono što nosimo u duši, u srcu, ono što jesmo, to se osjeća. Dobro se ne može sakriti kao ni zlo. Ne može, ljudi moji. Mi zračimo. Postoji fotoaparat. U Americi su mi ga pokazali. Gdje su fotografirali ručicu djeteta od 5 godina rastavljenih roditelja i ručicu djeteta od 5 godina gdje su mu mama i tata u skladu i u ljubavi. Dakle, ista dob. O muškom djetetu se radi. Ovo dijete gdje je sve u obitelji u skladu, u ljubavi, 5 godina, na tom fotoaparatu, on zapravo fotografira senzorski, toplinsko. Tamo gdje su prstići je crno, kao negativ na filmu. A uz rub prstića idu zlatnasto, plavkasto, svjetle zrakice, lijepo. Točno sve uz tih 5 prstića, točno se naziru kako svjetle s tih 5 prstića. Na fotografije ručice djeteta od 5 godina, gdje su roditelji se rastavili, malo svijetli, pa je malo mračna, crna rupa, ništa se ne vidi. Pa opet malo, pa je pola prsta svijetli, pa opet ništa ne vidite. I tako isprekidano. Mi možemo reći, očito dijete ima pojam pomankanje ljubavi ili trpi zbog nečega. Ali ako se već znanstveno na fotografiji može vidjeti to, koliki li smo mi misteriji? Plana se puno toga zna, ljudi moji. Ne možete sakriti laž. Ne možete sakriti svoju bijedu, svoju mržnju. Možeš glumiti, ali ne na duge staze. To se osjeti, ali to je i odgovornost. Jer ukoliko si ti Božji, utoliko su ljudi oko tebe Božji, jer ti to zračiš oko sebe. Ukoliko si ti u mržnji, utoliko su i drugi oko tebe, jer to osjete. Odgovorni smo, jer smo svi jedno. Tvoj grijeh nije samo tvoj, nego i moj. Jer ukoliko si ti grešni, utoliko i mene mučiš i opterećuješ. A to je vražnje, zaplesti nam srca, osjećaje i misli. Ovo je uvod da vam objasnim da ovo što ću vam sada govoriti nije rekla kazala, nego su stvari koje su provjerene. Prva kategorija. Ajmo sada, pošto su nam zvona dali znak, izmoliti anđel Gospodin. Ivane, slobodno i pomoćno. Slobodno. Anđel Gospodin je Mariji. I ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marija, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike. Sada i na času smrti naša. Evo, službenice Gospodnje. Neka mi bude to riječi tvoje. Zdrava Marija, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike. Sada i na času smrti naša. I riječu tijelom postala. I prebivala među nama. Zdrava Marija, milosti puna Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naša. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećani Hristovi. Pomolimo se. Milost Tvoju molimo Te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelu umješteni spoznali u djelomljenju Hrista, Sina Boga, pomozi njegovoj križu, slavi se sluča privedeni budemo, po istom Hristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i vijeke vijekova. Amen. Za sve vjerne mrtve, posebno za pokojne iz vašega roda, posebno za sve pokojne u Domovinskom ratu i ovim zločinačkim pohodima na ovim teritorijama, za sve one kosti za kojima se još traga, za sve te pokojne duše i mučenike iz ovog rata, molimo, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i vijeke vijekova. Pokoj vječni daruj Gospodine, svjetlost vječna neka im svijetli, počivaj u miru Božje. Amen. Evo, nastavljamo dalje. Jeste li primijetili ovu istinu i stvarnost? Jeste li primijetili da kada idete na neko mjesto kao što je crkva, ili u Mariju Bistricu, ili u Međugorje, ili u svetište Svetog Ive, ili bilo gdje, gdje je to mjesto natopljeno molitvom, obraćenjem, natopljeno, kako vam je puno lakše pribrati se i moliti Boga? Jeste li to primijetili? A puno teže da na nekoj benzinskoj stanici ili u nekom supermarketu ili ne znam, na cesti Boga moli. Puno ti je teže se na nekom drugom mjestu pomoliti Bogu nego i na mjestu koje je natopljeno molitvom. Zašto? Zato što to mjesto zrači. Zato što ova crkva zrači. Zato što je tu prošlo tisuće i tisuće molitelja. Zato što se tu događao Bog. I ti zidovi, možemo slobodno reći, natopljeni su molitvom. Svaki onaj kamen na brdu Križevac u Međugorju je izlizan molitvama, izlizan hodom vjernika, natopljen je molitvom. I kad ti dođeš na ta mjesta, ti osjećaš snagu duha, ti osjećaš svetu prisutnost. Zato nam je lako. Ali ako je to tako, onda nije se jedno u kakvim kućama živite. Nije se jedno dalje u toj kući učinjeno zlo, spiritizam, magija, da li je nekog ubio, da li se neko razbio bombom u toj kući, da li je bilo klanja, zlostavljanja, nije se jedno. Jer prostor također, kao i predmeti, kao i ljudi, zrače onim što je na tom mjestu učinjeno. Zato u narodu ima blagoslovljena i sveta mjesta, kao zla i proklata mjesta. Jer to se osjeti, ljudi. Ja to mogu osjetiti. Ma svako normalno ljudsko srce koje je imalo pošteno i s Bogom povezano, to može osjetiti. I zato crkva ima sakramente, sakramentale i blagoslovine. Ima sve obrede i obrednike. Za blagoslov kuće i automobila, za blagoslov vaše stoke i polja i njiva i kruha i hrane i svega. Zato crkva misli na sve. Ako se otkrijete u nečem od ovoga što ću ja sada vama pročitati, ja vas molim, učinite nešto.
da se posljedice tih stvarnosti u vašem životu zauvijek izbrišu. Negativne posljedice danas iznišćete preto priznati Bogu da ste samo njegovi, ispovjediti vjeru u jednoga Isusa Krista. Ako ste zavedeni bili iz ikojeg razloga izložili se onim što će ja sad navesti, pokajte se, ispovjedite se, ispovjedite vjeru Isusa i molite žarko kad budu molite za oslobođenje, od zacijeljenje, ozdravljenje i predanje života, da se rodi Bog u vašem srcu i da se makne svako prokletstvo i svako zlo iz vašeg života i vaše obitelji. Prva kategorija su bolesti i način na koji ljude traže ozdravljenje za svoje bolesti. Prvo, bolesti koje su česte u tvojoj obitelji, od kojih i ti boluješ ili si bolovao, uključujući i duševne bolesti. Molit će te žarko za zdravlje. Drugo, nezgode koje su česte u tvojoj obitelji, koje si čak i ti pretrpio. Ima ljudi koji mi kažu, velečasni, u mojoj obitelji se svi ubijaju. Čini suicid. Svi. Ubio bi se djet, objesio u štab. Ubio mi se otac, sad mi se ubio sin. Kao da je neko prokletstvo u toj obitelji. Svi se ubijaju. Ili, kažu ljudi, u mojoj obitelji se svi utapaju. Onaj se utopio u Savi, onaj se utopio u bunaru, onaj se utopio kao prokletstvo. Ono što bi se u narodu reklo, ovo ni bez vraga. Ili neki kažu, moje obitelji svi stradavaju od vatre. Ovaj izgorio u štalju u požaru, onaj izgorio u automobilu, jer mu se zapali izgorio. Onaj izgorio tamo u požaru, svi od vatre. Ili neki kažu, velečasni, mi svi radimo. Četvoro plaće dolazi u našu obitelj, a nikad novaca. Kod nas je proklet. Dakle, ono što bi se u narodu reklo, ovo nije bez vraga. Ili neki mi kažu, velečasni, u mojoj obitelji svi nestaju. U Prvom svjetskom ratu mi je pradjed nestao. U Drugom svjetskom ratu djedovi. U Domovinskom ratu očevi, sinovi. Obila se ženica u crninu. Ne zna gdje su kosti, ni sina, ni muža, ni oca, ni brat, djeda, ni. Ko prokletstvo? Jednostavno, nestaju ljudi. I to možemo reći da nije bez rada. Ima raznih situacija gdje možeš osjetiti da postoji nešto, ako postoji, ti ćeš to znači. Nešto što se opetovano generacijski u tvojoj obitelji događa, a da nije od Boga i da nije Božje. Što je to? Ti ćeš moliti da se na tebi prekine taj lanac prokletstva. To učinjeno ti zla. Jer ne zna se od kog koljena. Ono što stoji u Svetom pismu, ljudi moji, očevi naši jedoše kiselo grožđe, a djeci zubi trnu. Imam djevojku za koju već 6 mjeseci molim, molite egzorcizma za oslobođenje. Ne trpi jadnica, ona radi sebe. Nego radi svog strica koji je bio to što je bio i učinio to što je učinio. Ne trebate sve znati, sve vidjeti. Dovoljno je da mi bar malo iskreno iz srca povjerujete. Jer to je istina. Nekada djeca ispaštaju grijehe svojih predaka. Svojih roditelja ili djedova. Ispaštaju. Zato treba dati punu zadovoljštinu za grijehe. Ako je na ovim teritorijama, na ovom brdu ispred mene, na onom brdu, bilo gdje učinjeno zlo, ljudi moji, mi moramo dati zadovoljštine za to zlo. Mi moramo iskupiti grijehe naših predaka. Mi moramo izmoliti milost da bude mir u srcima ljudi. Bez istinskog predanja i molitve, bez izmoljene milosti zadovoljštine za sva učinjena zla na ovom teritoriju, neće biti grijeha. A od turskih vremena ova je zemlja natopljena krvlju. Na vama je ta odgovornost. Počnite od sebe i svojih obitelji. Sljedeće. Jeste li za svoje bolesti tražili izlječenje od ljudi koji za sebe tvrde
da imaju neke posebne iscijeliteljske moći ili koji se služe znanstveno nepotvrđenim metodama liječenja. Bilo to homeopatija, kiropraktika, akupunktura, bilo što od alternative. Jer ja vam kažem, sam sa vrhunskim stručnjacima razgovarao i za jednu od tih metoda ne postoji znanstveno dokazano da je to znanstvena metoda liječenja koja je donijela svoga ploda. Znanost ne stoji iza toga. To nije službeno priznata medicina. Ne budite ludi da svoje zdravlje izlažete nečemu što znanost nije potvrdila kao istinito i dobro. Pa nisam pokusni kunić. Ne budite ludi, ljudi moji. Sljedeće, da li ste pohodili pod navodnike narodne liječnike, vračare, babe, gatare, travare sa sela, namještatelje kosti, u koji kakvih šarlatana, vidovnjaka, ovih one, u ime to Bože da vas ozdrave. Ljudi moji, što vi tada činite ako ste to učinili? Vi indirektno Bogu kažete, Bože, ja ti ne vjerujem, jer ti nisi dovoljno moćan da me ozdraviš. To je pomanjkanje tvoje vjere, to je otpad od Boga, to je protiv prve Božje zapovjedi. Ja sam Bog tvoj i nema drugih bogova od mene. A ti ideš tamo nekom gatar ili vraćari, od nje traži pomoć. Ti indirektno otpadaš od Boga i izlažeš se koji kakvim negativnim utjecajima na svoju dušu i svoj život i zdravlje. To ne može proći bez negativnih posljedica. Sljedeća kategorija, uroci, čaranja, bajanja i sve ostalo. Bacanje uroka, prokletstva na djecu, imovinu, uspjeh, za bračnu sreću, za materijalna dobra, proklinjanje, pa koji je postalo dio govora. Ljudi moji, izbacite te riječi iz svojih usta zauvijek. Bajanje, tobože, da bi skinuli se neki uroci, čarobni prašci, hođeni zapisi. Hrvati moji katolici. U Sarajevu sam razgovarao sa imamom. To bi bio kao kardinal ili biskup za naše katoličko. Koji mi je direktno rekao, ima dobri hođa, a ima i ne dobri. Koji se magijom bave. Zapise rade. Kad sam molio za oslobođenje jedne žene koja je oko vrata imala takav zapis, ja sam donio presveti sakramenat pred nju. Ona se počela gušiti, poplavila je usta. I od kopčali je vidim ja, skinemo mi to oko vrata, ona počela disati. A ja ide da provjerim, vratim na njoj to nazad. Ona se pred Isusom počela gušiti. Ma ne može noć i dan biti jedno. Ne može dobro i zlo biti skupa. Ako ja donesem Krista živoga, ma ako je nešto zlo, ma pokaže se iste sekunde. Ako mi je taj, kažem vam, ima on, rekao sam, oči u oči, da, velečasni, ima i koji se magijom bave. Vlaška, kravo, budi zdravo, zamota i stavi kravi za uha. Ma šta to radite, ljudi? A koje su to nebuloze? I to je totalni otpad od fundamenta vjere i sakramenta Krista i Boga. Ja vam govorim iskreno da iskrenije i jasnije govoriti ne mogu nego što vam sada govorim. Da vam nije palo na pamet nikada više ići nikome do službeno potvrđenoj medicini za pomoć svoga zdravlja ili Bogu crkvi sakramentima, jer imamo molitve za bolesničko pomazanje, za zdravlje duše i tijela, molitve za vaše srce, za rane, ispovjed kao sakramenate olakšanja, oslobođenja od grijeha. Ili službeno medicini, potvrđenoj medicini, znanosti i crkvi katoličkoj svećenicima. Ako vam treba pomoć, molitva za zdravlje. Samo prošle godine preko 150 dokumenata i potvrda ozdravljenih ljudi s pečatima, potpisa bolnica, doktora, liječnika je stiglo u kancelariju, tamo sjedi plava žena, moje tajnice, digla je ruku. Što se sve dokumentira, potvrđeno ljudi ozdravljeni, jer smo Boga molili, jer smo vjerovali. I tad kad je medicina digla ruke od njih, ali nisu ti ljudi išli gatarama i vraćarama.
išli su Boga molit. Kad su sve probali od lijekova, nije pomoglo, išli su Boga molit. I rekli mu na kraju, Bože, ne moja, nego tvoja volja, i ozdravili. Sljedeće, stavljanje u kuću, u okućnicu, u posteljinu, u odijelo, razne zapise, razne smotuljke, ispisane komadiće papira, kosti, čale, razne predmete, pogotovo ako ste ih dobili od osoba koje se bave okultnim praksama. Ljudi moji, ne treba vam to. To su vražja posla. Ne treba vam to. Jer ako ti to radiš, znači da ti to, u to vjeruješ. Ako ti to u to vjeruješ, utoliko manje si Božji, manje Bogu vjeruješ i toliko jao si ga tebi. Jer inače, iz kog razloga to radiš, ako bar negdje ne vjeruješ da će ti to pomoći, a znaš po zdravoj pameti da to nema veze s Bogom i katoličkom vjerom. Sljedeće, prazno vjerje i narodni običaj koji se kose sa katoličkom istinom i sakramentima Božjim. Razne amalije, talismani, privjesi, odredni pjeri, predmeti, sajt babine majice, narukvice, da budi prah njegov, pogotovo svako ste dobili od osoba za koje znate da se magijama bavi. Vjerovanje, potkova, vjetelina i sve te nebuloze, uvjerenje da vam neka vrsta situacije, riječi ili slično donosi ili odnosi sreću. Lupanje tri puta u drvo, pljuvanje, crna mačka preko puta, horoskop i sve ostale gluposti. Ljudi, pa jeste li vi Božji? Vjerujete li vi evanđelju ili svim ovim praznovjerima i nepotrebnim opterećivanjima vašeg života i duše? Ovo je novo vrijeme poganstva. Ili je, ako mu ti dopustiš da zavlada tvojim srcem i dušom. 2007. godina, od kad je Krist propovjedao slobodi od poganštine i takih idola, idolopoklonstava, mi se vraćamo takvim obredima. Pa šta vam je? Spiritizam, vidovnjaštva, prorica, jeste li sudjelovali na bilo kakvim spiritističkim sansama, sastancima? Ma kao igra, šaka, zazivanje duhova, gluma, savjetovanje s raznim medijima, odlaženje kod raznih vidovnjaka koji će vam provicati budućnost i ne znam što, bavljenjem koje kakvih stvari, podizanja stolova, tijela, određivanjem rašljenja viskom svoju budućnost i ne znam što, posjete vidovnjaka ili njegove telefonske usluge, razni vraćare, gatare, proricanje starog karata, šalice kave, bijeloga graha, lišća, čaja, dlana, salivenog olova, kristalne kugle ili bilo koje druge tehnike provicanja budućnosti. Ljudi moji, zar vam to treba? Zar vam Bog u Svetom pismu nije rekao i prorekao svu budućnost i sav razlog našeg života i postojanja? Zar vam nije rekao kako živjeti? Ako sam ja sada u srcu u miru, ja znam da će mi budućnost i sutrašnji dan biti u miru. To rade ljudi koji sami u sebi nemaju mira. Klanjanje idolima, pohađanje reiki tečajeva, transcendentalna meditacija, hatha, krija, tantra, yoga, sajdbaba, Hare Krishna, razni guruji, na ovim našim teritorijima, pogotovo tamo gdje su bila ratna područja, gdje su ljudi ranjeni, traže izlazi svojih kriza, gdje postoje egzistencijalna kriza. Takvi luđaci nalaze plodno tlo za svoju stvar. Tak, jer se ljudi u trenucima krize i za slamku hvataju. Ne vjerujte im, to su vam lažni proroci. Ne vjerujte, narode moj, tim stvarima. Mudri budite. New Age, to vam je vrijeme gdje se sve želi staviti pod isti kap. Da, na sve, samo je jedan Bog. Da, da, svi smo mi isto, to Bože, u ime ljubavi, u ime mira. Ma u ime kojeg mira ako ne postoji pravedni uvjeti za taj mir? U ime kojeg Boga ako za sve ne postoji jednaka pravda, jednaka istina? Kakav mir?
Ovo je silovanjem umjetnim mirom. Kakav mir? Ako hrvatska djeca u ovoj državi moraju imati knjige koje nisu na hrvatskom tekstu. Kakav mir? Nema poštenja, pravednog mira. Stvorite mu uvjete za pravedni mir, pa možemo govoriti o suživotu. Vjerovati u te obmane, jel? Svjetskih moćnika i vlada. Misliti da smo samodostatni, da nam ne treba Bog. Pa smo i vlastitog Boga podredili sebi. Svako stvara svoju religiju, jel? Svako stvara neki svoj pristup Bogu. Krist da, ali crkva ne. Žele krštenje djeteta, sami nisu crkveno vjenčani. Što hoćete, ljudi moji? Pa ja krstim dijete u vjeri roditelja, a vi sami niste u crkvi, ni crkveno vjenčani. Pa što radite? Pa ja nisam rod. A je ljudi tako slažu, koje kakve stvari u svoje glavi. Tamo gdje sam, gdje radim, u Lošinu, u tom pastoralnom centru Betanija, 14 nacija bilo u jednoj grupi. Jako puno dolaze ljudi svih vrsta, vjera, ideologija, agnostika, gledaj, puno muslimana. Jako lijepo smo razgovarali se. I Srbi, i Hrvati, i Amerikanci, i Meksikanci, i Irci, i Zdabljena ljudi, i grupe iz Njemačke, i Švicarske, čak i Kinezi su jedno vrijeme, i Filipinci, 14 na Indijci, i dva gurua su me posjetili, indijska ša. 14 nacija u jednoj grupi. Jer govor ljubavi i mira tako razumije, ako mu srce dovoljno otvoreno za to. I evo vam primjer kako ljudi, narod danas razmišlja. Evo vam primjer jedne žene. Bila je jedna divna žena, ali muslimanka je bila. Bila jako teško bolesna. I došla je na program duhovni, molila je Isusa. Je. Ja sam rekao, vjeruješ da je Allah ljubav, dobro, da. Ja joj ne mogu dati sakramente, jer nije moje vjere, ali mogu moliti za njezino zdravlje. Ja dođem do nje i pitam je, vjeruješ li u Isusa? Ona kaže, vjerujem. Ja kažem, dobro. Položim ruke na nju, stvarno mi je streslo, posjeli smo je. Vidim ja, no i stvarno, ono, suze u očima, vidim ja, dotaklo je se srca. Ono Pavlo u Svetom pismu, Duh Sveti se daje nad pogane, jer svi su ljudi Boži. Ali ja gledam oko vrata njoj i Saj Baba, i križ, i krunica, i polunje se sa zvijezdom, i koji kakvi simboli, sve to visi njoj oko vrata. Ja kažem, a dobro, ženo, evo, sad ste rekli da vjerujete Allahu, da vjerujete i Kristu, a čemu sve to oko vašeg brata, čemu sve to? Njezin odgovor je bio, neka se nađe. Neka se nađe. E, dragi moj. Ili ćete biti u istinu samo Božji, ili vas neće biti. Ili vas neće biti. Dotičem sada spolnost. Da li te neko u obitelji silovao, zlostavljao, dok si dijete bio ili kasnije? Da li u tvojoj obitelji postoji mir ili je pakao koji prikriva te da susjedi ne primijete? Da li su te tukli, ponižavali i smijavali? Da li bilo abortusa, svejedno, otac ili majka? Da li ona osoba koja je navela drugu osobu na abortus isto je pod kaznom izopćenja iz crkve, dok se ne iskreno ne ispovjeti? Korištenje spirala, dijafragme, kontracepcijskih pilula, podvezivanje jajnika, sterilizacija muškarca i sve bilo koje druge moguće metode sprječavanja začeća, života, rađalaštva i obiteljskog mira i sklada. Izloženost pornografije, pedofiliji, perverziji, homoseksualizmu, na televiziji, na internetu, pornografski čini, masturbacija ili bilo kakvi ne Boži i ne katolički dopušteni načini
upražnjavanja spornosti. Ja sam ovo naveo, a onaj koga se toga tiče zna za sebe, svoju istinu, svoju muku. Danas ćemo pred živim Bogom moliti da nas ozdravi, da ispuni naše srce toliko silovitom ljubavi, da nam ovakav način traženja ljubavi i pažnje više nikad u životu ne bude način na koji ćemo doći do ispunjenja srca. Jer srce nakon svega toga ostane vrlo ranjivo i prazno. Čak i u strahu, vjerujte mi, ljudi moji. Jer sam imao dva autobusa prostitutki iz Slovenije, pa su mi svjedočile te žene. Istinsku su ljubav osjetile kad su svoj život Bogu predale i kad su se u Krista zaljubile. Ljubav nadilazi ono što ljudi govore o ljubavi. A ako činiš sve, a ljubavi nemaš, samo ti je na zlo. Samo na zlo. A rupa u srcu ko bezdan sve veća i veća. Obiteljske prilike i tvoje osnovno stanje u srcu. Da li si ikada imao osjećaj manje vrijednosti, odbačenosti, krivnje, grižnje savjesti? Osjećaš li to? Tjeskobe, straha, mržnje, ljubomore, misli za osvetom, misli da se ubiješ, suicidne misli da nekog ubiješ, proklinjanje ili bilo koja druga habitualna stanja grijeha. Hoćeš si od, ne znam, kleptomanije, laže, znaš, ono, ne može, a da ne laže, ne može, a da ne ukrade, ne može, a da, ono, ti ne bih htio, ali je viš to iznuta tijela da to tako činiš. Ako se tako osjećaš, ako osjećaš da je to tvoj problem, molim te, milo Bože, danas popodne sve to predaj Bogu. Zabavi iskreno svim srcem, nek se sve te stvarnosti maknu zauvijek iz svog života i srca. Jer to ne može biti kušnja od Boga. To su čisto sotonske napasti. Obiteljske prilike, sporovi s rodbinom vezani uz nasljedstva, sporovi sa susjedima, vezani uz ubojstva, nasilnih smrti, ratnih zločinačkih stvarnosti i pohoda, preljubničkih odnosa, ubojstava, samoubojstava, neprirodnih smrti, nestanak, abortusa, prijevara, izdajstva i razbojstva. Evo, rekao sam vam sve. To je toliko opširno da bi se o svakoj od jedne od ovih tema moglo jedan cijeli dan samo raspravljati. Ljudi, vi znate istinu svog života. Bog vam je jedini put, istina i život. Odrecite se svega toga. Dođite do unutarnjeg mira svoga srca. Prihvatite Krista kao jedina spasitelja. I danas pred Bogom sve mu to predajte. Zavapite da vas Bog ozdravi, osloboti i Duhom Svetim napoji. Amen. Mario, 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 oh, tako je pasi. Zvijezde oko tvoje glave, anđelike svojom pjesmom slave. Mario, yeah.
Dragi moji dobri ljudi, sada je točno 12:30 minuta. Sada ćemo učiniti pauzu. Želim vam da se malo okrijepite, pojedete, poručate, malo predahnite. Točno u 4:00 popodne započinjemo sa zajedničkim programom. Neka vam je ugodno popodne. Vidimo se u 4:00. Pođite mi.